svima! Ovo je znanstveno-učilišni kampus Borongaj. Na kampusu trenutno djeluju Fakultet hrvatskih studija, Fakultet prometnih znanosti i Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Kampus također ima svoju vlastitu liniju i menzu. Mi sada idemo prema centralnoj zgradi Fakulteta hrvatskih studija. Fakultet hrvatskih studija djeluje od 1992. godine. A na njemu možete studirati Komunikologiju, sociologiju, kroatologiju, povijest, psihologiju, filozofiju i kulturu, demografiju i hrvatsko iseljeništvo, a od jeseni odgojno-obrazovne znanosti i pedagogiju. U zgradi smo knjižnice gdje se nalazi odsjek odgojno-obrazovnih znanosti i pedagogije. Sam studij je koncepcijski i sadržajno jedinstven u Republici Hrvatskoj, tako i na sveučilištu u Zagrebu. Dobar dan. Vidimo da su zauzeti, idemo u knjižnicu. A sada se nalazimo u knjižnici koja ima oko 30.000 knjiga različitih sadržaja. Imamo i računala koja nam pomažu u analizi i proučavanju sadržaja bitnim za naše studije. Ovaj studijski program integrirani je preddiplomski i diplomski studij u trajanju od 5 godina. A uz teorijsku podlogu iz različitih područja pedagogije aktivno ćete sudjelovati i u odgojno-obrazovnoj praksi u različitim ustanovama. I nalazimo se u dvorani Zagreb. Ovo je najveća dvorana na našemu fakultetu i u njoj se održava većina nastave obaveznih kolegija. Studij je interdisciplinaran, što znači da nudi širok raspon obaveznih i izbornih predmeta koji pedagogiju povezuju sa srodnim znanostima kao što su psihologija, sociologija, filozofija itd. Nalazimo se u menzi gdje studenti provode pauze između predavanja. A naši studenti upisuju jednopredmetne i dvopredmetne programe, a vaš studij odgojno-obrazovnih znanosti možete kombinirati sa svim dvopredmetnim programima, znači svima osim psihologije. Dobrodošli na studij odgojno-obrazovnih znanosti i pedagogije. Hvala vam puno, Đenja. Molim, doviđenja. Studij omogućava studentima mentorski rad i vođenje, individualizirani pristup i imamo i savjetovalište za psihološku pomoć studentima. Studentice, poštovanje, Dobar dan. Vi, dobro? Studij, sve dobro, Super. Odlično, drago mi je, sretno vam. Hvala, Đenja. Studij omogućava prelazak na srodne studijske programe, poslijediplomske programe te doktorske programe na hrvatskim i inozemnim sveučilištima. Više informacija možete pronaći na službenim stranicama Fakulteta hrvatskih studija na odsjeku za odgojno-obrazovne znanosti. Veselimo se vašim prijavama i nadam se da se vidimo na jesen.